pozivanje da se članstvo povećava, to će sigurno doći do izlaza i dalje. Mi se moramo, osim ovih domaćih obaveza, mi moramo se posvetiti tome. Ima nas dosta koji žele raditi, koji će puno raditi i koji će pokušati da se članstvo još poveća znatno. I to je po meni jedan bitan faktor koji smo napravili, gdje do povećanja članstva mora doći odmah, a sve ostale stvari će se dolaziti onako kako slijedi. Ja u svakom slučaju izrazujem želju i prihvaćamo sve ove naše oponente, sve ove ljudi, sve ove klubove koji su kontra nas. To je Hajduk, naročito Rijeka, na jednu dobru suradnju, na jednu gospodštinu, na jedno sportsko natjecanje na terenu, a drugdje ćemo biti prijatelji.